Javna ustanova Narodna biblioteka Stevan Samardžić uručila je nagrade najboljim radovima koji su stigli za peti konkurs Dušan Grbović, a koja se dodjeljuje najuspješnijim poetskim ostvarenjima mladih autora sa sjevera Crne Gore. Cilj konkursa jeste da podstakne mlade poetske stvaraoce da njeguju ljepotu pisane riječi i afirmiše i da svoj pjesnički svijet podijele u javnost, a taj cilj je i ove godine uspješno ostvaren. Na ovogodišnji konkurs stiglo je oko 50 pjesama od 16 autora i autorki. Žiri u sastavu Milan Terzić, predsjednik, i članovi Žanka Milić, Đina Bajčeta, Rajko Palubrk i Bojana Radanović imao je zahtjevan zadatak. Smatramo da su ti radovi koji su prispjeli bili veoma dobri, da su bili uspješni i da je nije bilo lako među njima odabrati najbolje. Dakle, to su bili u pitanju nijanse, uvijek to tako u poeziji naročito, i jedan doživljaj te poezije i osjećaj koji mora biti subjektivan. Dakle, ne može se poezija mjeriti na vagi ili na nekom kantaru, nego je to jedan je doživljaj. Treće mjesto osvojila je Anđela Veljančić, učenica srednje stručne škole, sa pjesmom Decembarska noć. Sve beše jednotne. Naša reč sa manastirskim zvonom stopila. Prvi put sam ljubav okusila i prvu kaplju otrova popila. Noć decembarska su večnost razlila, a nama je sekunda. Sekunda svjetlosna falila. Sekunda podrške, sekunda nadanja. Sekunda ljubavi, sekunda praštanja. Sekunda jedna jedina. Srce vrijeme ne poznaju, ona se samo spletu. Bez zabrana, prijetnji, okova. Dva srca sama na svijetu. Nismo uspjeli, nismo se gledali. Nismo imali put proći od zamki jednog vremena do naše decembarske noći. Drugo mjesto pripalo je Milici Ljiljanić za pjesmu Pjesnik. Kažu da srećni ljudi ne pišu pjesme. Da, srećni ljudi ne pišu pjesme. Pa ja i ne pišem pjesme o tebi. To moja duša ustreptala naivna govori o onom suncu iza brda koje nikako da se vrati nebu, a zjede zebu. One traže, zovu, mole zrake da boje svodove, da nahrane zemlju i plodove i osvijetle put za neke zamutale brodove. Kažu da srećni ljudi ne pišu pjesme. I evo zakleću se, ja ih ne pišem. To moj razum bitke bije sa nekim prošlim danima, sa našim ulicama i restoranima. I ja vam ne umijem ništa reći, sem par stihova o sreći, a srećni ljudi, gle čuda, ne pišu pjesme. Oni vam ne žive sa vilama, ne šapuću silama i ne prate oni kad neka zvijezda na nebu bljesne, jer oni prosto ne pišu pjesme. Da li su zapravo Šantić, Kostić, Jakšić bili srećni među svojim stihovima ili su ipak davali glavnu riječ volima i krikovima? Ne znam. Srećni ljudi ne pišu pjesme. Od davnina oni su ponositi, a ponosi tako nešto ne smije ili ne sme. Oni hrle ka radostima u trenu i ne misle kako vječan biti. Jer grijeh je, znate, iz iste čaše i gorčinu i slat biti. Svašta se nešto u našoj ljudskoj galaksiji ne smije ili ne sme, a ja vam više neću kriti. Ja sam pjesnik, jer srećni ljudi ne pišu pjesme. Prvo mjesto osvojila je Ana Koruga, učenica srednje stručne škole, za pjesmu Otrov stiha. Zašto samo tužne pišemo pjesme? Zašto ih sobstvenim bolom hranimo? Pa kad otrov sobstvenog stiha na otvorenu ranu drugome stavi. Jesmo li vidari ili tuge zidari? Mi, poete koje po ranama tuđim rovare, nije srce čaša. Da ga baciš, da ga slomiš, da ga pustiš, sa njim se igrati ne sme, pa opet, pjesma se sama izliva, jer samo tužni pišu pjesmu. A bolna srca i traže pjesmu. Dželata svoga sama zovu. I pjesma po pjesma, spremno se sliva na staru ranu i na bol novu. Zato ja neću kriviti pjesmu, ni tužnom poetu što stihove niže. Jer ono što nas najjače rani, često nas do samog neba diže. Svi učesnici konkursa dobili su na poklon knjigu i člansku kartu biblioteke.